A u Splitu je doček mladih nogometaša Hajduka pratio naš drugi Stipe Sladoljev. Stipe, traje li još slavlje i što kažu mladi junaci? Pa slavlje je počelo možda 2 sata prije dolaska samih nogometaša i trajalo je možda još pola sata nakon njihovog odlaska, upravo tu iza mojih leđa na ovoj bini koja se sad raskida. Pjevale su se hajdučke pjesme koje su navijači mahom još mlađi od samih igrača znali naizust, pjevali iz svega glasa i sami igrači bili su sjajno raspoloženi, vidjeli se to i u samom prilogu. Veselje zbog osvojenog srebra ipak je nadjačao tugu zbog poraza u finalu, a i taj ostaci tuge bili su zapravo još ublaženi ovim zaista sjajnim dočekom. Na samom dočeku ja sam razgovarao sa jednim od udarnih igrača, Nikom Đologom, pa evo što je rekao. Jesi li očekivao baš ovakav doček? Očekivali smo doček na ovakvom broju, stvarno. Navijači nas uvijek iznenade u pozitivnom smislu. Stvarno, što to znači da ovim mladim ljudima, on su čak i vas mlađi, većina vas u prvom redu, je da ju svijesti koliko ih značete? Ja, svjesni smo, da mislim da nismo još u vašu potpunosti svjesni ovoga što smo napravili općenito. Stvarno, i publika da se dočekala u velikom broju, njima znači, nama možda i još više, no mislim da ćemo tek zapravo nakon nekoliko možda tek mjeseci biti zapravo sve što smo napravili. Je li ovakav doček zacijelio rane finala? Je, sigurno. Vas čeka još završnica prvenstva, utrka s Dinamom nije baš riješena, ni blizu. Bit će dobra završnica prvenstva i Dinamo bit će dobra utrka i vidit ćemo šta Bog da. Da, slavlje je završilo. Ono što je pred nama su novi izazovi, oni će ovaj svoj uspjeh, srebrni uspjeh i ovo slavlje danas u Splitu zauvijek pamtiti, bit će zauvijek u njihovom sjećanju, dio njihovih života i nogometnih karijera, ali su pred njima već novi izazovi, nastavak prvenstva Hrvatske, borba za naslov prvaka juniorskog, novi nakon što je Hajduk lani bio, hoće li protiv Dinama to napraviti ponovo. Dinamo za sad ima 1 bod više, ali Hajduk ima utakmicu manje i sve to zaista vrlo, vrlo neizvjesno. Traži se još jedan ulazak u juniorsku ligu prvaka kao što je Hajduk ove godine došao do samoga finala, ali naravno osim toga jer juniorske utakmice se ne igraju prvenstveno zbog bodova i trofeja, nego da bi ti igrači, mladi igrači, juniori postali vrhunski nogometaši, pa je pred njima zaista još i duga i neizvjesna borba za taj još važniji cilj da bi ostvarili svoje snove, da postanu vrhunski nogometaši, da ostvare velike karijere. Želimo im svu sreću, pokazali su da mogu, ali naravno još ih dug put čeka do samog vrha. Hvala ti Stipe, iz Splita se javio Stipe Sladoljev, a predsjednik